Nakon dijete je negdje po rođenju, nakon par mjeseci donešeno od strane majke i oca Daniela, koji su zatražili da je smjestimo i zbrinemo, jer oni nisu u stanju voditi brigu o djetetu i da centar je preuzeo smjestu udomiteljsku obitelj. Nakon nekog vremena provjerili smo ponovo, nije došlo do nekakvog značajnijeg poboljšanja i uz prijedlog sudu mjera smještaja je produžena. Nakon toga, krajem prošle godine, negdje 10. i 11. mjesec, roditelji dolaze i podnose zahtjev da žele da se dijete vrati. Mi organiziramo prije svega susrete, na neki način kontakte da se dijete pripremi, provjeravamo okolnosti. Okolnosti su se značajno promijenile u smislu da su se stambeni uvjeti poboljšali, da je materijalna situacija nešto bolja, da su oni u međuvremenu dobili još dvoje djece poslije i da su sklopili i bračnu zajednicu, što je isto neka, ali nije bilo presudno. Nego znači ti komplet nekakvi odnosi i okolnosti su se poboljšale i promijenile. Centar donosi odluku da se dijete uz pripremu i postupno vrati u primarno obitelj, što je u svakom slučaju u interesu svakog djeteta, ne znajući za neke ekstremne situacije kao što se nažalost utvrđuje ili provodi. Dijete se vraća i izrečena je mjera nadzora u kojoj kolegica psiholog vrši nadzor. Sam nadzor znači da kolegica najmanje nekoliko puta mjesečno odlazi u obitelj, pomaže roditeljima, savjetima u rješavanju svakodnevne bračne i ostale problematike vezano za njihove okolnosti, pogotovo što je međuvremenu to zajednica sa četvero djece i tako. Niti u jednom trenutku nema naznaka, nemamo nekakvu informaciju da bi moglo doći, nažalost, to do situacije koja se dogodila. Jer kolegica prilikom dolaska, pogotovo ako nema sumnju, ne može skidati ili tražiti ili pregledati. Njena je uloga savjetodavna u smislu svakodnevnog života, bračne dinamike, odnosa, školovanja djece, dječine i sl. Tako da stvarno do ovih, nažalost, ovog dana nismo imali nikakvu informaciju da bi bilo prisutno zanemarivanja, ne daj Bože, ili još manje zlostavljanja od strane roditelja. O saznanjima o tim sumnjama, mi smo ostalu djecu odmah izmjestili i ona su smještena u udomiteljsku obitelj. Postupak se provodi, daljnje rješavanje ovisit će o ishodu cijelog postupka. Par mjeseci nakon rođenja je donešena u centar gdje su oni dali pristanak, znači nije centar ni tada utvrđivao ili provodio nekakve postupke ili imao prijave da su oni neadekvatni ili da nešto nije vredno, nego su njih dvoje sami zaključili da u tom trenutku, u tim okolnostima nisu u stanju skrbiti o djetetu i donijeli su je zajednički donijeli u Centar za socijalnu skrb. A u međuvremenu da je bio otac prijavljivan za nasilje u obitelji? Koliko je nama poznato, ne, pogotovo ne prema članovima obitelji ili djeci. Nekakvih ozbiljnijih problema u njihovoj obitelji nama nije poznato, nije. Vjerojatno će sada uslijediti nadzor i kontrola od strane ministarstva i komore. Pregledat će se sve, ona je svaki mjesec dužna i sačinila je, odnosno ja osobno sam to vidio, sada to je izvješće o provođenom nadzoru. Nalazi liječnički govore o ozljedama koje su starije od datuma. Znači da je to dijete i prije par mjeseci, u tijeku ovih 6 mjeseci, 5 mjeseci, sustavno pretučeno, jel? Ti nalazi govore, pa postavljaju se bilo kako nije moguće bilo da se utvrdi. Dobro, rekli ste malo prije da neće ona skidati dijete i pregledati dijete, ali na dijete naravno ima i svrab i ne znam šta. U toj informaciji u jednom navratu kolegica je prilikom nadzora, kad je došla do te informacije, savjetovala, uputila roditelje i oni su rješavali, dapače, i prilikom drugog posjeta pokazivali kreme i pokušavali to riješiti što se tiče svraba. Što se tiče samih ozljeda, ponavljam vam, nemoguće je prilikom jednog dolaska koji ima za cilj provjeriti situaciju, uputiti roditelje u rješavanje neke obiteljske, bračne i druge problematike i pogotovo uz činjenicu da je tu četvero djece, između ostalog i najmlađa, najnovije dijete, mala bebica,
vjerovatno nije bilo moguće svu pažnju i koncentraciju baciti samo na Nikolu, jer radi se o nadzoru nad cijelom obitelju. Kolegica nije imala nikakvih informacija, niti je uspjela u tim posjetima vidjeti da bi bilo dijete zlostavljano, jer to bi značilo da bi dijete moralo biti golo, da se modrice vide i tako. Isto tako, redovno je odvijena patronaža i dolazila je patronažna vezana za rođenje druge djece, naročito zadnje. Nikakvih prijava, nikakvih informacija nismo imali, niti saznanja da bi moglo doći, nažalost, do ovakve situacije. Vi kao centar znači ne osjećate nikakvu odgovornost u ovom slučaju? Pa uvijek ne možemo reći da ne osjećamo, na nekih uvijek postoji mogućnost da li se moglo i više. Ja samo znam po pitanju struke da smo odradili, i to se u našim dokumentacijama, aplikacijama može utvrditi, odradili dosta toga, nažalost uvijek vjerojatno je postojala mogućnost i nešto više. Znači, od prihvaćanja, od smještaja, od prilagodbe na povratak, od nadzora prilikom povratka, o tome postoje brojne bilješke, izvješća i ovo što ste spomenuli, provoditeljice nadzora, ali izvješća i bilješke kolegice koja je neposredno kao socijalna radnica zadužena za predmet vodila brigu. To će, ja se nadam, utvrditi i nadležne inspekcije od naših ministarstva, ali da nam je žao i da uvijek postoji nekakvo razmišljanje da čovjek nikad ne očekuje, nažalost, da je moguće da se ovakva stvar dogodi.